htjela bih iskoristiti ovu prigodu zahvaliti predsjedniku Josipoviću na večerašnjoj primopredaji koja je protekla doista izvrsno. Vrlo sam zadovoljna razgovorom koji smo obavili i naravno evo na odlasku gospodinu Josipoviću, što je predsjedniku Josipoviću, želim svako dobro u budućoj karijeri, svako dobro i u osobnom životu. Hvala vam. Hvala lijepo. Evo, ured ostaje predsjednici Grabarski Kraljevi. Hvala.